Iako udaljena 160 km od kuće zbog bolesti kćerke, Atifa Buldić-Bešić bila je prinuđena boraviti u roditeljskoj kući za smještaj djece oboljele od raka i njihovih roditelja u Sarajevu, jer u Tuzli ovakav objekat još ne postoji, no to će se do naredne godine promijeniti. Atifa smatra da je izgradnja objekta u Tuzli od neprocjenjivog značaja za svu djecu, ali i njihove roditelje. Mi smo udaljeni od kuće bili 160 km. Meni je žao bilo tada što moramo promijeniti i mjesto boravka i sve. Međutim, jedan takav objekat, zaista vjerujte mi, ja sam najkompetentnija da govorim o tome, je od neprocjenjive važnosti. Ne samo za mene kao roditelje, nego za cjelokupno društvo, za dijete, a možda ljudima sa strane zvuči 55 na nivou federacije oboljelih u jednoj godini malo. Kada je to moje dijete u pitanju, ja ga samo imam jedno. I ono meni zaista sve znači. Projekat izgradnje roditeljske kuće u Tuzli pokrenulo je udruženje Srce za djecu oboljelu od raka Federacije BiH. Idejno rješenje je završeno, a kuća će biti rađena po uzoru na roditeljsku kuću u Sarajevu, izjavio je Fikret Kubat, predsjednik udruženja Srce za djecu oboljelu od raka Federacije BiH. Pa vidite, mi smo u Sarajevu, objekat je u Sarajevu koštao 1.200.000 konvertibilnih maraka. Trenutno se finansira iz nekih grantova koje dobijamo od institucija vlasti i od prijatelja udruženja, jer smo 10 apartmana koje imamo stavili smo na raspolaganje kompanijama i institucijama vlasti. Što se tiče ovdje u Tuzli, znači objekat će koštati, imamo neku rekapitulaciju, oko 700.000 maraka će koštati, mi smo već određena sredstva imamo, tako da očekujemo od naših dosadašnjih donatora, institucija, vlasti, privrednika, da ćemo ta sredstva obezbijediti. U protekle dvije godine u Tuzli je liječeno 26 novootkrivenih malignih oboljenja, no treba istaći da se najveći broj tih malignih pacijenata danas uspješno izliječi i to upravo u Tuzlanskoj klinici. Riječi su šefici odjeljenja za onkologiju i hematologiju Klinike za dječje bolesti Amile Latifagić. Najčešće maligne bolesti dječje dobi su akutne leukemije, tumori centralnog nervnog sistema i limfomi, odnosno tumori limfnih žljezda. Na njih otpada 60% svih malignih bolesti dječje dobi. Izgradnja ove kuće rezultat je mukotrpnog rada svih zaposlenika UKC-a Tuzla i Klinike za dječje bolesti, istakao je Nešat Hotić, direktor UKC-a Tuzla. Što se tiče Kliničkog centra Tuzla, a odnosi se na izgradnju roditeljske kuće, mi smo administrativno uradili sve ono što smo trebali, kako je kazao poštovani ministar Hadžiefendić. Vlada Tuzlanskog kantona je to uputila u skupštinsku proceduru i ja vjerujem da će to u narednih 20-ak do mjesec dana biti riješeno i to će biti, kako sam već rekao, tačka ne i onoga što se odnosi na tretman najtežih pacijenata. Ministar zdravstva Tuzlanskog kantona Bahrudin Hadžiefendić je kazao da je resorno ministarstvo u skupštinsku proceduru uputilo zahtjev da se UKC-u dozvoli uknjiženje zemljišta na kojem će se graditi kuća. Mi moramo na svaki mogući način omogućiti da ta djeca i njihovi roditelji, njihova braća i sestre imaju barem za vrijeme liječenja jedan život koji sliči onako kako ga imaju u svojoj kući. Ja sam ubijeđen da će realizacija ovog projekta, zahvaljujući ovim svim ljudima ovdje koji su danas tu, ići vrlo brzo i da ćemo se sljedeći put vidjeti na otvaranju te kuće. Ohrabruje činjenica da ukoliko se na vrijeme otkrije uspješnost izlječenja malignih oboljenja kod djece, kreće se oko 80%, a zasigurno da će mališani bolničke dane lakše podnositi u svoje najmilije kraj sebe.